bili ptići ili modri lavi. Pa idemo uživati, dva puta po 35. Jedan nula za Dinamo, Stevan Stiga, što brojem 7, Ivan Šajić. Da smo zasluženo osvojili prvo poluvrijeme, uz nekakve taktičke preinake smo ostvarili dominaciju, međutim odmah na početku smo taj gol primili, nismo posustajali i to se na koncu poluvremena isplatilo. Drugo poluvrijeme smo opet nešto promijenili, malo prepustili dominaciju Dinamu gdje smo vrijebali iz kontri i to nam se na koncu isplatilo. Prvo bi čestitao cijelom stručnom stožeru svoje ekipi na borbi
na zalaganju, mislim da smo dominirali utakmicu i da smo zasluženo pobjedili. Mi smo osvojili prvenstvo pa smo u tom dijelu zadovoljni. Današnja utakmica je bila takva kako je, a to je da Hajduk bio bolji i apsolutno zasluženo pobjedio. Vrlo je teška bila utakmica. Prvo poluvrijeme je bilo dosta naporno i teško, oni su nas stiskali, nismo mogli baš iznijeti loptu, nabijali smo, drugo poluvrijeme smo uspostavili igru, trebali smo zabiti više golova i mislim da smo nezasluženo izgubili.